riječi kada dođe red na njega i na njegov mlin. O meni će više biti riječi kada dođe red na mene i na moj mlin. Ajde, sika. A sad, dragi moji, kakvo bi to selo bilo bez djevojaka, mladića, muški s brčinama! I žena bez brkova. Da u selu najljepši Milan. Koj kazne Marko. I svi su mu na njemu zavidjeli. Ko je